Isus se rodio u Betlehemu u Judeji. Bilo je to u vrijeme kralja Heroda. Nakon njegova rođenja u Jeruzalem su došli mudraci s istoka. Raspitivali su se, gdje je židovski kralj koji se upravo rodio? Vidjeli smo da izlazi njegova zvijezda. Došli smo mu se pokloniti. Kad je to čuo kralj Herod, vrlo se uznemirio, kao i svi stanovnici Jeruzalema. Stoga je pozvao sve svećeničke poglavare i narodne pismoznance, da od njih dozna gdje se to Krist treba roditi. Oni su mu rekli, u Betlehemu u Judeji, jer je ovako napisao prorok: a ti, Betleheme u Judeji, nipošto nisi najmanji od judejskih gradova. Tu će se roditi vladar koji će štititi moj izraelski narod. Herod je tada pozvao mudrace da se s njim osobno sastanu. Tražio je da mu kažu točno vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih je poslao u Betlehem i rekao im: idite i podobno se raspitajte o djetetu. Kad ga nađete, javite mi da i ja dođem i poklonim mu se. Nakon što su saslušali kralja, krenuli su dalje, a zvijezda koju su vidjeli kako izlazi, došla je prije njih i zaustavila se iznad mjesta na kojem se nalazilo dijete. Kad su ugledali zvijezdu, jako su se razveselili. Ušli su u kuću i vidjeli dijete s njegovom majkom Marijom. Pali su i duboko mu se poklonili. Zatim su otvorili svoje škrinje i prinijeli mu darove: zlato, tamjan i skupocjene miomirise. U svoju su se zemlju vratili drugim putem. U snu im je naime bilo rečeno da ne svraćaju Herodu.